Nakon što smo 2012. godine donijeli Zakon o državnim maticama koji je pojednostavio proceduru promjene spola, koji je omogućio u stvari proceduru promjene spola u Hrvatskoj, a prije nego što smo 2014. napokon donijeli i pravilnik koji je natjerao zdravstveno vijeće da radi svoj posao, koje je opstruiralo i dodatno mučilo ljude, 2013. godine sudjelovao sam na jednoj konferenciji koju je organizirala Savezna antidiskriminatorna agencija u Njemačkoj. I tamo sam čuo jednu brojku koja je frapantna i koju želim da čujete svi vi ovdje. 2/3 adolescenata, tada, po svjetskim podacima, 2/3 adolescenata koji su transrodne osobe su ili pokušali ili ozbiljno razmišljali o samoubojstvu zbog odnosa društva prema njima. 2/3. Želim da vam ta brojka sjedne. Zato što ovakvim cirkusima kakvog su danas nam nažalost priuštili u Hrvatskom saboru, mi ubijamo ljude. Ubijamo ljude. Govorimo im da su drugačiji, da su lošiji, da nemaju pravo živjeti u našem društvu. Željka Markić, Vukušić i njihovi asistenti s desnice ubijaju ljude. Mi to dozvoliti nećemo. Hvala.